Da se uvodno obrati predsjednik Vlade Plenković. Hvala lijepa, dobar dan svima. Od srca pozdravljam predsjednicu Europske komisije, Ursulu von der Leyen, predsjednicu Slovenije, gospođu Pirc Musar, koju mi čestitam na početku mandata. Evo, baš je ova lijepa prilika da zajedno sa nama bude ovdje na Bregani i da svi skupa obilježimo članstvo Hrvatske u Schengenskom prostoru i u europodručju. Pozdravljam i potpredsjednicu Europske komisije, gospođu Šuljicu, pozdravljam ministricu vanjskih poslova Slovenije, i naravno potpredsjednika Vlade Božinovića i ministra vanjskih europskih poslova Grlića Radmana. Ako postoje trenuci koje možemo nazvati povijesnima i u kojima nam je posebna čast svjedočiti i dati doprinos ostvarenju strateških ciljeva države, onda je to zasigurno današnji dan. Ovaj 1. siječnja 2023. godine je dan kada je Hrvatska ostvarila svoje strateške, državničke, političke ciljeve integracije i u šengenski prostor i u europodručje. Prva smo zemlja koja je to učinila na isti dan. I moram reći da je proteklih 6 godina i nekoliko mjeseci koliko imamo povjerenje hrvatskih građana da predvodimo hrvatsku vladu, proteklo u ispunjavanju brojnih reformi, ispunjavanju niza zahtjevnih kriterija kako bismo bili spremni i za šengenski prostor i za europodručje. Bilo je to zahtjevno vrijeme niza zaista bitnih, ali ponekad i teških vanjsko-političkih razgovora, diplomatskih napora, puno se toga dogodilo i iza scene, ali smo ostvarili naše ciljeve. Ostvarili smo ih zasluženo, ostvarili smo ih s uvjerenjem da će i šengenski prostor i europodručje biti korisni za hrvatske građane, da će biti korisni za hrvatsko gospodarstvo. Posebno mi je drago da je predsjednica Europske komisije prihvatila moj poziv da danas na 1. siječnja u nedjelju malo stavi pauzu na ovih nekoliko trenutaka koliko ima da provede sa svojim obitelji i bude danas sa nama. I već ta činjenica da je ona tu i da je slovenska predsjednica također sa nama govori o značaju ovoga događaja. Nakon ovog 1. siječnja za Hrvatsku više ništa nije isto, za naše građane nije isto. Evo, iza nas auti prolaze bez ikakvih kontrola, bez ikakvih formalnosti, bez čekanja, bez gužvi. To će za Hrvatsku kao turističku zemlju koja je u velikoj mjeri u smislu destinacija i autodestinacija za turiste značiti izrazito puno, a činjenica da ćemo biti u europodručju omogućuje još jednu referenciju, još jednu legitimaciju, još jedan signal svima koji dolaze u Hrvatsku i pojednostavljuje i način plaćanja i način uopće kalkuliranja i odabira, jer na kraju sve što radimo u životu su odabiri. Ono što mi je posebno drago i želim ovaj put zahvaliti ministru unutarnjih poslova, ministru vanjskih poslova, ministru financija, svim drugim članovima vlade, svim bivšim članovima vlade koji su dali doprinos, da smo došli do trenutka kada smo u najdubljoj integraciji koje Hrvatska može biti. Za zemlju koja prije 31 godinu nije bila međunarodno priznata, u samo 3 desetljeća od oslobađanja hrvatskih tada privremeno okupiranih teritorija, pri čemu i na današnji dan posebno zahvaljujem hrvatskim braniteljima, jer bez njihove žrtve, bez njihovog doprinosa, ničega od ovoga što danas uživamo u demokraciji i slobodi ne bi bilo, pa do postupnog građenja institucija, ulaska u Europsku uniju 2013. I sada ova dva nova iskoraka gdje smo među 15 zemalja koje su i u NATO-u, i u Europskoj uniji, i u europodručju, i u šengenskom prostoru. Mi uistinu završavamo taj proces koji je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman definirao u svom govoru 30. svibnja 1990. kada je od svojeg 10 točaka postavio kao jednu, a to je u tada načelnom smislu, ulazak Hrvatske u Europu. S današnjim danom ti procesi su, što se nas tiče, zaključeni, završeni,
a posebno je lijepo da je ta godina isporuke ujedno podrazumijevala i otvaranje Pelješkoga mosta, kojim je Hrvatska fizički povezana, dakle najsuverenistički potez koji smo imali uz potporu dijela sredstava 357 milijuna eura europskih, ostalo je dala Hrvatska država kroz svoj proračun uz participaciju slovenskih stručnjaka, arhitekata, to je zaista jedna lijepa kombinacija, a povrh toga ovo je godina u kojoj smo uspjeli izdržati sve pritiske koje su posljedica što pandemije dijelom, što velike globalne krize uzrokovane ruskom agresijom na Ukrajinu, a tu smo pronašli rješenja i za energetsku krizu, i za prehrambenu krizu, i za inflatorne pritiske. Želim zahvaliti sada Hrvatska u mogućnosti svoje kapacitete spremna preorijentirati na granice sada vanjske šengenske granice preko 1350 km sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom, ali bez da gradimo žicu, bez da gradimo barijere, to su političke postavke koje držimo čvrsto i držat ćemo ih do kraja, jer osobito smo sretni što je ove godine i Bosna i Hercegovina postala država kandidat za članstvo u Europskoj uniji i rekli smo ne želimo da Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini dijeli bilo kakva barijera i žica. Dapače, našim iskustvom pomoći ćemo da se Schengen jača, pomoći ćemo Europskoj uniji da se jača euro, a učinit ćemo sve i da naše susjedstvo postupno ide putem Hrvatske i da također završi konačnici u članstvu u Europskoj uniji. Hvala Europskoj komisiji, hvala predsjednici, hvala Sloveniji i bivšem predsjedniku, gospodinu Pahoru i premijeru Golobu koji danas nije sa nama, bivšem premijeru Janši, svi su oni dali doprinos da Hrvatska ostvari ove ciljeve, naravno kao i svim drugim članicama koje su dale svoj pozitivan glas i Europskom parlamentu. Evo, toliko i ponosan sam što smo ostvarili zajedno ove ciljeve. Hvala vam.